Kako i priliči najmlađem gradu u Hrvatskoj, svečano otvorenje manifestacije Božić u Solinu započela je sa programom za najmlađe. Da, evo drugi po redu, Božić u Solinu, 6 godina za redom najmlađi grad u Republici Hrvatskoj i naravno kao i priliči toj tituli, ovaj program je započet i najvećim dijelom program koji će se odvijati kroz ovo predblagdansko vrijeme. Sve do Badnjaka će biti upravo prožeti najviše uz prisustvo mladih, djece iz naših dječjih vrtića, iz naših udruga, ali i naših dragih gostiju. Naravno, tu će biti, kroz program će sudjelovati i brojne klape, kulturno-umjetnička društva, kao i bendovi za mlade. Daljni program događanja nudi za svaku dobnu skupinu po nešto. Svaku večer bogati glazbeni program, klape, folklor, disko večer, večer evergreen glazbe. Gastro večer, žive jaslice, večer božićni pjesama u crkvi Gospe od otoka i niz drugih događanja. Prebogat je sajam, trajat će znači od danas do badnjega dana, uz pregršt bogatog jutarnjeg programa sa dječjim predstavama. Tijekom večeri imamo za svaki ukus po nešto. Imamo 2 večeri klapa, imamo 2 večeri folklora, imamo žive jaslice, disko večer. Tu uz kućice imate mogućnost da se malo okrijepite uz prave mirise Dalmacije, onih naših pravih dalmatinskih delicija, a to su kroštule, fritule, soparnik. Zaista, ja mislim, ovako u jednom lijepome društvu dočekati Božić, Solin to i zaslužuje. Iz grada se nadaju da će se manifestacija već iduće godine održavati na puno većem prostoru nego što je to bilo do sad. Čvrsto vjerujem da ćemo u jednoj skoroj budućnosti, a možda već iduće godine, ovaj Božić u Solinu kao i brojne druge manifestacije dočekati možda na puno primjerenijem mjestu, na novom gradskom trgu, gdje će se i naši sugrađani okupljati, ali gdje će se, kao što sam rekao, moći organizirati ove i slične manifestacije na dobro svih naših sugrađana, posebno mladih i djece. I Solin ima svoje adventsko vrijeme u kojem nudi pregrž događanja i manifestacija, koje će zadovoljiti ukusi najzahtjevnijih posjetitelja. Zabava, dobra glazba, jedinstveni događaji, umjetnost, svjetlosti, ali istinski blagdanski ugođaj čekaju vas u najmlađem gradu Lijepe naše. Dvanaest zastava za 12 poginulih pripadnika 72. bojne vojne policije vijore se nad spomenikom podignutim na kružnom toku pred ulazom u vojnu bazu Lora u Splitu. Projektanti su Mirko Budimir i Ljubica Mišević-Kujundžić. Spomenik je visok 3 metra, a na temeljni kamen postavljena su 3 monolitna stupa koja zajedno čine slovo H. Svečano ga je otkrio nadporučnik Damir Mijić, ratni zapovjednik antiterorističkog voda 72. bojne vojne policije pred nezapamćenim brojem uzvanih. Ipak izostao je najavljeni dolazak generala Ante Gotovine i bivšeg ministra kulture Zlatka Hasanbegovića. Neizostavna tema među visokim uzvanicima bio je i pristupni proces Srbije Europskoj uniji, otvaranje poglavlja 23, ali i mogućnost naoružanja Srbije od strane Rusije. Gledajte, Hrvatska je zemlja koja ima sve oružane snage, ima hrvatsku policiju, Hrvatska je stabilna, čvrsta demokracija, neće da zaplašivati nikakvim naoružavanjima, nikakvim prijetnjama i najavama iz susjedstva. Usto je Hrvatska i zemlja članica NATO saveza, prema tome sve jasno. Hvala lijepa. Hrvatska se nikada nije bojala Srbije i ne se treba bojati Srbije. Znači, Hrvatska je država samostalna, obranjena od velikosrpske agresije u Domovinskom ratu, prema tome Hrvatska ima svoje oružane snage i Hrvatska je slobodna država i treba graditi svoju nacionalnu sigurnost, zaštiti svoje nacionalne interese sa svim čimbenicima od hrvatske policije do hrvatske vojske. Od strane organizatora programa posebna zahvala za podizanje spomenika otišla je splitskom gradonačelniku Ivi Baldasaru, koji je zaključio da svaki splitski spomenik prate kontroverze, no da ovaj ne bi smjelo. To sve izazove kontroverze, ali mislim da podizanje spomenika u čast poginulih branitelja, poginulih sugrađana, poginulih naših ovdje Splićana, mahom su bili Splićani, zaista ne bi trebalo izazvati toliki broj kontroverzi. Akademska rasprava, da li je spomenik mogao biti ovakav ili onakav, ali ne protiv samoga spomenika. Ja sam siguran da smo dobro postupili, konačno i gradsko vijeće je izglasalo, mislim da je bilo gotovo pa jednoglasno i ovaj i druge spomenike. Treba se sjetiti oni koji su zaista poginuli za svoju domovinu i za svoj dom.
Najveći je pljesak žestokim govorom polučio Zlatko Čipčić, predsjednik Udruge branitelja veterana 72. bojne vojne policije. Kritizirajući hrvatsko pravosuđe i procese koji se vode protiv branitelja, poručio je da se osjeća kao da živi u Republici Srpskoj. Pojasnio nam je i zašto. Pa je li normalno da je Tomislav Merčep u zatvoru, a da je Stanimirović ugledni građanin države Hrvatske? Meni nije. A kome je, ja to s tim ne mogu složiti. Ali? Osumnjičenje, gledajte, osumnjičenje i ovaj drugi, ali kao državno odvjetništvo, kao za njega nije bilo dokaze. Se nisu uvažili dokazi izjave ljudi iz Hrvatske, nego ljudi iz Šida, koji u slučaju Lora nisu relevantni. Naši iskazi relevantni su iskazi onih koji su kazetne bombe bacali na Banja Luku i ubijali, na Metković i ubijali civile. Program proslave bio je upotpunjen i polaganjem vijenaca na gradskom groblju Lovrinac, a održana je i misa u crkvi Svetoga Ante na Poljudu. Stijene poviše Omiša nekad su štitile grad od osvajača. Kasnije su postale izazov ljubiteljima penjanja, a sada su velika opasnost nadvijena nad Omišom, pogotovo iznad starog dijela grada. Stijena je živi organizam koji stari, a starenje stijene kao i starenje čovjeka dovodi do slabosti. Zato je započeo projekt naziva sanacija potencijalno urušavajućih fragmenata stijenske mase iznad grada Omiša. Ono što je bitno naglasiti da je ovo zaista jedan iznimno važan projekt za grad Omiš iz razloga sigurnosti za građane, i ne samo za građane, nego i za posjetitelje grada Omiša. Dakle, ovim projektom se povećava sigurnost građana Omiša, pogotovo ih koji žive u ovom starom dijelu grada. Sa naglaskom na zaštitu krajobrazne vrijednosti stijenske mase Omiške Dinare, koja je, evo, sukladno, kao što je rekao gospodin Tamasović, imala i faze dorade i faze dodatnih snimanja, s obzirom da se radi o jednom vrlo zahtjevnom projektu koji, evo, u Hrvatskoj se po prvi puta izvodi u ovom obimu i u ovoj visini investicije. Ugroženo područje se proteže preko gotovo cijelog starog dijela grada Omiša, u ukupnoj dužini od oko 2 km. Područje sanacije su predjeli Smokvice Točilo, Peovo i Sveti Mihovil Baučići. Cjelokupni projekt, s obzirom na svoju zahtjevnost, tražio je razne profile stručnjaka koji će provoditi nadzor nad provedbom ovih radova. I ja ću sada vama reći samo toliko da smo mi uspjeli samo registrirati negdje oko 140 fragmenata stijenske mase koji teže negdje od 500 pa do nekoliko desetaka tona. Kad ljudi dole šetaju starim gradom, jer su već navikli i više niko ne primjećuje tu opasnost koja im visi na glavi. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost u potpunosti financira investiciju sanacije, procijenjenu u iznosu od oko 30 milijuna kuna. To je znači iznos koji je nama Vlada naredila da osiguramo, a sukladno potrebama, sukladno znači revizijama i stanju na terenu, taj iznos se može naravno i smanjivati i povećavati. Predviđeni rok za dovršetak sanacije je do proljeća 2018. godine. Prvi ugovor je izrada izvedbene projektne dokumentacije, šta je izvršeno, iskoristio se ljetni period za to. Drugi ugovor je radovi na mikrolokacijama, točnije znači na njih 15 mikrolokacija, unutar ugovora 2, te ugovor 3, preostaje još 5 mikrolokacija. Sve skupa to je predviđeno, znači, u okviru sporazuma do proljeća 2018. Radovi će obuhvaćati sanaciju stijena u dužini od oko 2 km visine do 75 metara. Projektno rješenje predviđa upotrebu više tehnologija sustava zaštite od odrona na sanaciji stijenske mase. Ovisno o pojedinoj mikrolokaciji upotrijebit će se najpovoljnija tehnologija zaštite. Cijelu provedbu projekta popratit će i stručnjaci fonda, a lokalno stanovništvo će se kontinuirano informirati o tijeku sanacijskih radova, napominju iz Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost.
Sveučilište u Splitu zaostaje za drugim sveučilištima u Hrvatskoj. Zbog loših uvjeta našlo se u lošoj situaciji. Na samom početku je kazao rektor Sveučilišta u Splitu. Upravo je zato potrebna ova sjednica i dijalog između grada i sveučilišta, u kojima će se jasno prikazati koje se probleme hitno treba riješiti. Tražimo u prvoj točki da se svi zauzmemo da se zaustavi zaostajanje grada u odnosu, odnosno sveučilišta u odnosu na druga sveučilišta. Znači da se ne dogodi sindrom Sveti Rok, kao odu naši političari u Zagreb da zaborave Split. Drugo je kako sveučilište može pomoći gradu. Mi mislimo da koristimo desetinu snage sveučilišta i da možemo kroz zajedničke planiranje, zajedničkih projekata napraviti puno više. A treća stvar je ovi problemi koji postoje tehnički, oni su rješivi. Dakle, sve se može riješiti da budu svi za... Sve. Privatno, gradsko, sve. Čak i nelegalni objekti, sve je to rješivo. Dakle, to se može sve riješiti ako su ljudi spremni na razumna rješenja. A kako mislite riješiti dug sveučilišta koji je popriličan? Dug sveučilišta koji je popriličan isto riješio. Međutim, dug sveučilišta od 35 milijuna kuna nije zanemariv problem koji se lagano može riješiti. Vi nama ste dali račune na 16 milijuna kuna koje mi osporavamo radi toga što smatramo, naša stručna služba smatra da nisu dobro dokumentirani. Dakle, pokušali smo sa rektorom Pavićem i rektorom Šimom, pogotovo sa Šimom, nekoliko puta s resornim ministrima dogovoriti kompenzaciju. Potpisali smo sporazume sa ministarstvima i od toga nije bilo ništa. Radi politike. Nisu stavili u proračun. Jedan put, drugi put i treći put. Sad ga ponovo nema u proračun. Gledajte, ja da ne vjerujem da pamet će uvijek prevladati ludost, ja ne bi ni sazivao, ono, inicirao sazivanje sjednice. Mislim da će pamet prevladati. Dug se može riješiti, međutim tu su imovinsko-pravni problemi koji su puno teže rješivi. Od sagrađenih cesta do novih parcela koji su prijeko potrebne za širenje kampusa. Status cesta koje su građene su sporne radi isto imovinsko-pravnih odnosa. Prvo moramo riješiti ovaj dio koji se odnosi na iznose koje mi možemo prihvatiti, dokumentaciju koju možemo prihvatiti, a zatim bi mi isto zajedno s vama pristupili čišćenju imovinsko-pravnih odnosa tih cesta u samome kampusu. Treće vam je legalizacija kuća o kojoj se govorilo, gdje postoji spor. Ovaj spor vam je u suštini na akademskom nivou. Da li je moguća legalizacija ili nije? Da li će legalizacija zaustaviti širenje kampusa i sveučilišta ili će ga omogućiti? Ovo je rasprava struke. Sveučilište nema novac za otkup zemljišta. Potrebno je povući sredstva iz europskih fondova. Međutim, to se jedino može dogoditi ako je zemljište legalizirano. Jedan od naših prijedloga koji smo dali kao odluku Senata bio je da se sagleda taj problem legalizacije, da se iznađu načini kako ljudima kompenzirati njihovo vlasništvo, da li legalizacijom, da li otkupom, da li... Ali mi bi želili da kampus bude kampus. Širenje kampusa je prijeko potrebno, kao i nova zgrada Filozofskog fakulteta, ali i novi studentski smještajni kapaciteti, kojih isto tako kronično nedostaje. Sve to, ali još mnoge druge probleme, trebalo bi rješavati povjerenstvo, koje će izraditi akcijski plan pomoći razvijanju sveučilišta. Nakon ove sjednice se nadaju da će se takvo povjerenstvo oformiti i uskoro krenuti u mukotrpan posao. Važnost digitalne komunikacije turističkog sektora s tržištem od iznimnog je značaja, što potvrđuju dobri primjeri iz prakse s područja Splitsko-dalmatinske županije. O tome, ali i o inovacijama i trendovima u turizmu moglo se čuti danas na konferenciji koja je uz djelatnike u turizmu okupila medijske eksperte i stručnjake marketinškog sektora. Nevjerojatan podatak dolazi iz društvenih mreža. One pokazuju da je Splitsko-dalmatinska županija imala veću posjećenost od Pariza. Ne radi se o Splitu, radi se o Splitsko-dalmatinskoj županiji koja ima bolju posjećenost nego Pariz, ima više fanova nego Parizska turistička zajednica, više nego Bečka. Beč ima jedini malo veću, dakle, engagement, kako bi rekli službeno. Svi ostali kako bi rekli, u ovome području, bližemu, dakle, od Beča, Budimpešte, Beograda, Ljubljane, Rima, Pariza, imaju jednostavno slabiju posjećenost društvenih mreža nego
nego Facebook, radi se o Facebooku, Facebook Splitsko-dalmatinske županije. Mislim da smo jako ponosni na to. I na YouTube kanalu turistička zajednica ima 6,5 milijuna pregleda, dok je njihov najnagrađivaniji promotivni video imao preko 3 milijuna i 100 tisuća pregleda. Konstantno zalaganje, rad na društvenim mrežama prati konstantni rast gostiju u fizičkom, realnom sektoru. Dakle, ono što radimo, radimo dobro i tako ćemo nastaviti. Pa evo, prije 5 godina kad je Nikola Bušeta, direktor festivala, rekao da dolazi u grad koji ima 150 tisuća stanovnika, svi su mu se smijali jer to je jedini grad koji nije multimilionski grad na svijetu, koji ima ultru. Znači ultra na 5 kontinenta. Danas svi govore da je genije, da je to savršena ideja, jer prirodne ljepote destinacije ili Splita i Splitsko-dalmatinske županije, a i same Hrvatske su nevjerojatne. Samo ih je trebalo na jedan način još dodatno malo pogurat, a sa ultrom mi smo to uspjeli. U Splitu su britanski turisti broj jedan, a evo kako i zašto. Znači, mi smo ove godine zaista krenuli intenzivno i sa svim mogućim internetskim, digitalnim i svim ostalim načinima prezentiranja i marketinga na društvenim mrežama. Dosta smo pažnje posvetili upravo britanskom i skandinavskom tržištu, ne slučajno, jer to su tržišta u koje gosti dolaze sa avionima i onda smo upravo targetirali tu skupinu naših gostiju kojima smo na mobilnim uređajima nudili reklame grada Splita, aktivnosti u gradu Splitu i manifestacije u Splitu upravo u trenutku kad uđu na stranicu kako bi bukirali svoju kartu za Split. Pokazalo se to iznimno uspješnim, veliki broj karata je isključivo zbog toga rezerviran, pa će se digitalnom marketingu posvetiti još veća pažnja u buduće, jer je to kanal koji je neizbježan. Jer kažu da je došlo do eksplozije mobilnog oglašavanja i da je to jednostavno kanal i ekran na koji svi dolaze. Pa evo gledajte, od prije 5 godina, znači naš after movie koji je izuzetno dugačak, čak 9 plus minuta, uvijek je pola videa samo o destinaciji. I to samo pokazuje koju smo mi pažnju posvetili destinaciji, a ne samo i festivalu. Jer naša magija, našeg festivala je destinacija i mi se toga ne sramimo, da pače, mi to i guramo i izuzetno smo sretni da imamo tako lijepog domaćina. Po svemu sudeći, Split i županija će i u idućoj sezoni obarati rekorde. Europska neprofitna organizacija European Best Destinations uvrstila je Hvar među 13 skrivenih europskih dragulja. Hvar opisuju kao mjesto jedinstvenog spoja raskošne mediteranske prirode, bogate kulturno-povijesne baštine i moderne turističke suvremenosti, kojemu je okrenutost prema južnoj sunčanoj strani svijeta podarila privlačnost i vedrinu. Navode i da je to jedno od omiljenih turističkih odredišta Dalmatinske rivijere i neiscrpan izvor lijepih prizora, ugođaja i avantura. Sve to oni koji biraju Hvar za svoju turističku destinaciju znaju već stoljeće i pol. Grad Hvar je i ove godine uspio oboriti turističke rekorde. U tom malenom gradu godišnje prespava gotovo 600 tisuća turista. Pa mislim sve zajedno da brojke, naši iznajmljivači, turistički djelatnici, ugostitelji, svi čimbenici turističke ponude grada Hvara, ja mislim da prema prvim podacima nakon turističke sezone mogu biti zadovoljni. Mislim da je za Hvar još jedna uspješna turistička sezona. Iako turističke brojke djeluju idilično, nimalo idiličan nije posao održavanja komunalne infrastrukture koja u tako malom i starom gradu kao što je Hvar treba izdržati golemi pritisak gostiju. Broj ljudi u gradu ljeti se uvišestruči. Jer zapravo sva naša turistička mjesta, pa tako i Hvar, infrastrukturu mora planirati za puno veći broj ljudi nego što ima stanovnika. Tako otprilike mi sve infrastrukturne potrebe moramo planirati za 30 tisuća ljudi, a nas u gradu ima po popisu 4,5. I to je zapravo problem s kojim se svi koji se bave turizmom suočavaju. Hvar je desetljećima omiljena destinacija brojnim nautičarima. Pritisak na hvarske akvatorije golem. Grad uspijeva održati red, očito i na zadovoljstvo nautičara, budući se svake godine ponovno vraćaju, te hvarsku luku preporučuju i drugima. Mi imamo šali, znamo reći da u ovoj luci treba staviti semafor. Dakle, puno se toga polaže na sigurnost u luci. Zaista smo ulagali napore i pomagali lučkoj kapetaniji. Dovedemo mi kroz sezonu i određeni broj pomorske policije. Ja sam ovo ljeto otprilike bio zadovoljan
po prvi put koliko je Lučka kapetanija boravila u ovom akvatoriju i mislim da ćemo tako nastaviti. Mi tu naravno moramo subvencionirati smještaj i prehranu, ali spremni smo na to radi sigurnosti, radi same ponude i radi svega što to znači. I dok jedno vrijeme Hvar bio odredištem sredovječnih bogatijih Evropljana željnih mira, danas se u Hvaru u špici sezone mogu susresti neki drugi gosti. Danas Hvar odabiru mladi mahom iz najudaljenijih krajeva svijeta, poput Australije, Novog Zelanda i Amerike. Omiljen je i među Britancima, ali općenito među svim turistima dubljeg džepa željnim cjelodnevne zabave. Kad vas u anketama pitaju za kakav ste vi turizma, pa imate zaokružiti jedan odgovor, a nudi vam se kulturni, sportski, zabavni itd. Ja uvijek odgovaram sve u svoje doba godine. Dakle, svaki gost je u Hvaru dobrodošao. Ono što, na čemu uvijek inzistirat ćemo, to je provođenje gradskih odluka, poštivanje javnog reda i mira i zapravo da se gost u Hvaru ponaša onako kako se ponaša doma, a sve drugo na našim turističkim djelatnicima koji su zaista vrhunski, mislim da naši gosti dobijaju sve ono što jedno turističko odredište poput Hvara nudi. Iako je godinama bila u problemima, hvarska hotelska kuća Sunčani Hvar konačno je zaplovila nekim mirnim vodama. Podršku im svesrdno daje gradska uprava. Obnovili su hotel nakon 10 godina pauze, hotel Faros. Dakle, sva nastojanja Sunčanog Hvara grad podržava i otprilike jedino možemo funkcionirati na toj sinergiji i obostranom interesu. U gradu Hvaru ne postoji ni jedna druga gospodarska grana osim turizma. Iako mnogi upozoravaju kako to nije dobro, hvarski gradonačelnik u tome ne vidi nikakav problem. Sve što radimo je vezano uz turizam, na to smo se opredijelili prije 150 godina. Je li to održivo? Može se nešto dogoditi, pa šta ćemo onda? To je naprosto izbor Hvara, dogodio se i rat, preživjeli smo. Dakle, primili ogroman broj izbjeglica, država u tom dijelu nije participirala onako kako je bilo dogovoreno, a eto, mi i dalje živimo i bavimo se turizmom na radost domaćih ljudi i naših gosti. Iako je ljeto odavno završilo, turistička sezona u Hvaru će trajati do kraja godine. Naime, Hvarani priređuju spektakularni doček nove godine s parnim valjkom te dupkom popunjene postelje i blagajne hvarskih ugostitelja. Ovih dana su stanovnici koji putuju prema Splitu ili Omišu morali ranije krenuti kako bi na vrijeme stigli do željenog odredišta. Prometne gužve kojih su ih dočekale na istočnom prilazu Splitu mogle su se mjeriti sa gužvama u ljetnim mjesecima. Naime, prije dva dana su počeli dugo najavljivani radovi na rekonstrukciji 4 raskrižja na državnoj cesti D8 u Podstrani. Sukladno tome proveden su javni natječaj od Hrvatskih cesta, izabran izvođač poduzeće za ceste, za iznos od 7.600.000 plus PDV. Paralelno s tim su još dva projekta koja su aktualna, znači to je autobusna stanica na Petrićevu i svjetlosna signalizacija. 2007. godine prvi puta se pokrenula inicijativa da se naprave ta ključna 4 križanja. Podaci na temelju kojih su odobrena financijska sredstva jasan su pokazatelj koliko su radovi potrebni. Postojeći brojač Stobreć, kako se zove službeno, od strane Hrvatskih cesta, najopterećeniji brojač u Republici Hrvatskoj. Znači, ukupna duljina državne ceste D8 kroz općinu Podstrana je oko 8 km. No, međutim, nije problem samo tih 8 km, problem je dnevnog tranzita kroz cijelu godinu, jer radi se o državnoj cesti čiji je prosječni godišnji dnevni protok vozila oko 52.000 vozila na dan. A ta brojka postaje čak i veća u vršni promet, dakle promet maksimalnog opterećenja u ljetnim mjesecima, 7. i 8. mjesecu, preko 70.000 vozila dnevni protok vozila, što je zaista podatak. Evo, radi komparacije, radi druga cesta po opterećenosti je cesta Zagreb-Lučko, što je najbolje oslikava zapravo situaciju u kojoj se promet sad odvija u ovom trenutku. Tijekom turističke sezone navedena dionica paralizirana je do mjere da se dužina od navedenih cirka 8 km prelazi satima u dugim i nepreglednim kolonama. Osim problema preopterećenosti intenziteta prometa preko D8 kroz općinu Podstrana, kao dodatni i povezani problem nameće se pješački promet. I to nepostojanje nogostupa, nedovoljno naglašeni pješački prijelazi, nepostojanje adekvatnih autobusnih stajališta. Ovi radovi će znatno pomoći po pitanju enormnih gužvi, ali i sigurnosti ove dionice. Uz ova 4 križanja općina Podstrana je uložila dodatne napore da se još dva realiziraju.
i sa tih šest križanja zapravo postižemo prometnu situaciju gdje imamo uljevne izljevne trake koje danas nemamo. Znači, vi više ne morate zaustaviti vozilo da bi propustili nekoga ko se spaja Sabirnom ulicom na državnu cestu D8, već uđete u svoj izlazni trak i na taj način ne opterećujete vozila koja su u protoku prema Splitu ili u drugom slučaju prema Omišu. Iako je ogorčenje vozača zbog novonastalih prometnih gužvi shvatljivo, iz općine Podstrana će se na više načina potruditi kako bi se izbjegao prometni kolaps. Radovi završavaju 23.12. i do iza Tri kralja radova nema. To je dogovoreno. Drugo, naš je prijedlog, sad ćemo vidjeti model, da radovi počnu ujutro iza 8 sati i da završe prije 3 sata. Zašto? Jer najveći promet ide ujutro 6.30-7 do 8, onda promet pada i najveći promet nastaje opet kad se ljudi vraćaju s posla. Mogućnost postoji tehnička da izvođač radova, što se nas tiče kao općine, radi 24 sata. Načelnik općine ima tu ovlast, ja ću tu ovlast iskoristiti i daću im suglasnost da rade 24 sata i subotom i nedjeljom i blagdanom, samo da se radi. Također, predložili smo, ukoliko prometna struka dozvoljava, da se po završetku radova svaki dan maknu semafori i onda da imamo neometan promet. Predviđeni rok završetka radova je početak ljeta 2017. godine.